Odlazi, nemaš više što tražiti ovdje. Vedranove riječi pale su poput teškog olova u potpunoj tišini dvorane. 50 najutjecajnijih ljudi Istre, okupljenih u najskupljoj vili u Motovunu, zadržalo je dah. Kristalne čaše prestale su zveckati. Maja, obučena u vulgarnu crvenu svilu kupljenu Vedranovim novcem, pobjednički je omotala ruku oko njegovog struka. Njezin osmijeh bio je prepun otrova. Vedran je upravo, pred očima cijele elite, napravio svoj konačni izbor. Odlučio je poniziti i uništiti vlastitu obitelj zbog jeftinog uzbuđenja. Neva je stajala točno ispred njih. Njezina jednostavna, crna haljina oštro se isticala u tom moru šljokica i pretjeranog luksuza. Nije vrištala, nije plakala. Njezino lice bilo je isklesano od hladnog kamena dok je gledala čovjeka kojem je posvetila 10 godina života kako vlastitim rukama pali njihov dom. Jesi li potpuno siguran da je ovo tvoja konačna odluka, Vedrane? Upitala je Neva. Njezin glas nije drhtao. Bio je jezivo miran, noseći težinu koju nitko u prostoriji nije razumio. Osiguranje će te ispratiti. Ovo je sada Majina kuća. Odgovorio je Vedran s arogancijom čovjeka koji vjeruje da drži cijeli svijet na dlanu. Zatim je s gađanjem bacio Nevin kaput na pod. Pri padu, iz džepa kaputa ispao je mali predmet i otkotrljao se po skupocjenom mramornom podu. Bio je to mali, ručno rezbareni drveni brodić. Bornina omiljena igračka. Predmet koji je njihov 7-godišnji sin svake noći stiskao uz grudi dok je čekao oca koji nikada nije dolazio kući. Vedran je napravio bahati korak naprijed, namjerno gazeći ravno na drveni brodić. Zvuk pucanja suhog drveta i lomljenja malog jarbola pod njegovom skupom talijanskom cipelom odjeknuo je dvoranom glasnije od pucnja. Maja se tiho, podrugljivo nasmijala. U tom zvuku Neva je čula lomljanje Borninog srca. Svaka iluzija o tome tko je Vedran nekoć bio raspala se u prašinu. Polako, s dostojanstvom koje se ne može kupiti novcem, Neva se sagnula i podigla slomljeni brodić. Oštro drvo zarezalo joj je dlan, ali nije trepnula. Skrivajući ga u šaci, osjetila je kako se njezina tuga pretvara u nešto drugo. U hladnu, proračunatu vatru. Ono što arogantni vlasnik ove vile nije znao, jest da Neva nije bila obična, bespomoćna žena. Okrenula se prema teškim hrastovim vratima, znajući da odbrojavanje počinje. Njezina osveta neće biti glasna, ali bit će apsolutna. Sljedećeg jutra sunce je obasjalo staklene zidove luksuznog ureda tvrtke Istarski horizonti. Vedran je stajao ispred panoramskog prozora, promatrajući dolinu rijeke Mirne, kao da je on osobno njezin stvoritelj. Njegovo odjelo šivano po mjeri u Milanu i rijetki zlatni sat Patek Filipe, koji je nosio na zapešću, bili su opipljivi simboli moći koju je vjerovao da je stekao isključivo svojim briljantnim umom. Tvrtka je bila na vrhuncu, s projektima luksuznih vila i ekskluzivnih odmarališta koji su se protezali cijelom obalom Istre. Na kožnoj sofi, od najfinije talijanske kože iza njega, Maja je lijeno ispijala šampanjac iz kristalne čaše. Njezina arogancija rasla je sa svakim gutljajem. Osjećala se kao kraljica koja je upravo uselila u svoj dvorac. Jesi li joj blokirao sve račune? Upitala je Maja s prezirom u glasu dok je pregledavala svoje svježe, manikirane nokte. Ne želim da ta tvoja jadna bivša žena troši naš novac. Sve do posljednjeg centa, odgovorio je Vedran, samozadovoljno se nasmiješivši. Neva nema ništa. Nikada nije ni imala. Bila je obična seoska knjižničarka kada sam je upoznao. Nema kamo otići, nema s čim platiti ni pošten ručak. Vratit će se u onaj svoj zaboravljeni zaselak i moliti za milost. Ali više nema mjesta za nju u mom svijetu. Za Vedrana Neva je bila samo sjena iz prošlosti, tiha i neugledna žena koja se nije uklapala u njegovu viziju elitnog života. Bio je potpuno slijep za stvarnost. U međuvremenu, daleko od tog lažnog blještavila, u jeftinoj, slabo osvjetljenoj sobi starog obiteljskog pansiona na periferiji Pazina, Neva je sjedila na rubu uskog kreveta. Zidovi su bili vlažni, a namještaj star, ali soba je odisala siromašnim, no poštenim dostojanstvom. Pored nje, pod tankom dekom, spavao je mali Borna. Dječakovi obrazi bili su još uvijek mokri od suza.
U svojoj maloj šaci čvrsto je stezao onaj slomljeni drveni brodić. Neva je nježno prešla prstom preko napuklog drveta. Sjećanje ju je udarilo poput fizičkog udarca. Taj brodić nije bio kupljen u skupoj trgovini. Vedran ga je vlastitim rukama izrezbario od komada stare masline prije 6 godina, kada su živjeli u malom, iznajmljenom stanu, kada nisu imali novca, ali su imali obitelj. Ovo je naš brod, Borna. Tata će nas njime odvesti u bolji život, rekao je tada Vedran, grleći ih oboje. Sada, taj isti otac, zaslijepljen arogancijom i jeftinim luksuzom, prekršio je vlastito obećanje i zgazio dječakovu ljubav pod potplatom cipele. Taj slomljeni jarbol nije bio samo uništena igračka. Bio je fizički dokaz uništenog oca, izdanog sina i pogažene obiteljske časti. Neva nije plakala. Tuga je u njoj izgorjela, ostavljajući samo oštar, hladan led. Nije osjećala bijes, već apsolutnu tihu odlučnost. Vedran je mislio da ju je slomio. Mislio je da ona ne poznaje nikoga i da ne posjeduje ništa. Polako, pazeći da ne probudi sina, Neva je otvorila svoju jeftinu torbu i iz nje izvukla mali, crni rokovnik sa zlatnim rubovima. Unutra je bio zapisan samo jedan broj. Broj koji nije okrenula više od desetljeća. Broj čovjeka koji je iz sjene kontrolirao pola države, a kojeg je ona cijeli život zvala oče. Pritisnula je tipku za poziv, znajući da će sljedeće riječi koje izgovori pokrenuti lavinu koja će zbrisati Vedranovo carstvo s lica zemlje. Telefon je zazvonio samo jednom. S druge strane linije začuo se dubok, hladan glas čovjeka koji je navikao da se cijeli svijet klanja pred njim. Neva, znao sam da ćeš se jednog dana sjetiti tko si, rekao je gospodin Roko Valentić, čije se ime u Istri izgovaralo samo šapatom. Trebam te, oče. Njezin glas bio je potpuno ravan, lišen svake panike i očaja. Ne tražim tvoj novac za preživljavanje, tražim moć da ispravim nepravdu. Oskvrnuo je našu obitelj. Tvoja je, uvijek je i bila. Što točno želiš? Istarske horizonte. Želim sve do posljednjeg kamena. Prije nego što se sastala s očevim ljudima, Neva je morala znati koliko je duboko išla Vedranova izdaja. Otvorila je svoj stari, izgrebani laptop. Iako joj je Vedran blokirao sve osobne kartice i pristup računima tvrtke, u svojoj aroganciji zaboravio je na jedan mali, zajednički bankovni račun, štedni fond za Bornino školovanje. Kada je otvorila izvod, ekran je zasvjetlio okrutnom, neospornom istinom. Račun je bio potpuno prazan. Vedran nije samo izbacio vlastitog sina na ulicu, on ga je opljačkao. Brojke na ekranu jasno su pokazivale kamo je novac otišao. Novac namijenjen Borninoj budućnosti, svaka ušteđena kuna, prebačen je prije tjedan dana na privatni račun zlatarnice u Zagrebu i butika u Milanu. Bornino obrazovanje platilo je onu istu crvenu svilenu haljinu i dijamante, koje je Maja sinoć nosila. To je bio trenutak kada je svaka, pa i najmanja mrvica milosti u Nevi, zauvijek umrla. Nije bilo suza, nije bilo sloma, samo čista, kristalizirana mržnja pretvorena u gorivo. Polako je uzela slomljeni drveni brodić s noćnog ormarića. Ovo je bio 3. put da ga drži otkako je izbačena iz vlastitog doma. Prvi put ga je podigla u tihoj patnji, drugi put ga je promatrala u bolnom sjećanju, a sada držala ga je kao pečat svoje neizbježne osvete. Više to nije bila samo uništena igračka. Bila je to objava rata. Neva je pažljivo obrisala prašinu s napuklog jarbola i spremila ga u svoju jednostavnu crnu torbu. Taj će mali drveni brod ponovno ploviti, ali na moru Vedranovih suza. Za to vrijeme, u ekskluzivnom staklenom restoranu u Rovinju, s pogledom na more, Vedran i Maja su slavili svoju iluziju pobjede. Naručivali su bijele tartufe i otvarali boce najskupljeg Dom Perignona. Priznajem, malo sam se brinula da će ona napraviti scenu pred novinarima, možda angažirati odvjetnike. Nasmijala se Maja, naslanjajući se na Vedranovo rame i uživajući u pažnji konobara koji su oko njih trčali. S kojim novcem, ljubavi? Vedran se podrugljivo nasmijao, režući komad odreska s prezirom u očima. Neva je nitko i ništa, bespomoćna mišica. Nema obitelj, nema veze, nema diplomu, vrijednu spomena. Uživaj, za 3 dana, na velikoj gala večeri Istarskih horizonta, službeno ću te predstaviti kao novu članicu uprave i svoju buduću suprugu.
Sve je naše. Mi smo nedodirljivi. Bili su toliko uvjereni u svoju grandioznost da nisu mogli ni zamisliti što se događa 30 kilometara dalje. Crni, blindirani Mercedes zaustavio se ispred skromnog, trošnog pansiona na periferiji Pazina. Iz njega su izašla 3 muškarca u strogim tamnim odjelima, noseći teške kožne aktovke. Ušli su u malu, vlažnu sobu u kojoj je Neva sjedila za klimavim drvenim stolom. Kontrast između njihovih skupih odjela i siromašnih zidova sobe bio je zapanjujući. Nije bilo pregovora. Očevi glavni odvjetnici stavili su pred nju fascikle pune povjerljivih dokumenata. Ono što arogantni Vedran nikada nije saznao jest da su strani investicijski fondovi, koji su godinama financirali njegove luksuzne projekte, bili samo paravan. Roko Valentić tajno je držao 85% dionica i sve ključne hipoteke Istarskih horizonta. Vedran je mislio da je vlasnik carstva, a zapravo je bio samo sluga u dvorcu Nevina oca. Neva je uzela zlatno nalivpero. Njezina ruka nije zadrhtala niti na milisekundu dok je potpisivala dokumente. Gledala je kako se moć, vlasništvo i sudbina čovjeka koji ju je izdao u potpunoj tišini prebacuju na njeno ime. Njezin plan bio je složen, pravno neprobojan i apsolutno smrtonosan. Gledajući u svoj potpis na posljednjoj stranici, prstima je kroz tkaninu torbe dotaknula slomljeni drveni brodić. Zamka je bila zatvorena. Preostalo je još samo 72 sata do velike gala večere. 72 sata dok vedrano vlažni dvorac od karata ne izgori pred očima cijelog svijeta. Velika balska dvorana najprestižnijeg hotela s 5 zvjezdica u Umagu bila je okupana zlatnom svjetlošću masivnih kristalnih lustera. Bila je to noć kojom je Vedran planirao okruniti svoje carstvo. Sveučilišni rektori, utjecajni političari, strani investitori i kompletna istarska elita okupili su se kako bi proslavili desetljeće postojanja tvrtke Istarski horizonti. Zrak je mirisao na skupe francuske parfeme, kubanske cigare i neograničeni luksuz. Kamere su bljeskale sa svih strana, bilježeći svaki osmijeh lažnog glamura. Na uzdignutoj pozornici, okružen golemim cvjetnim aranžmanima od bijelih orhideja, stajao je Vedran. Njegovo lice sjalo je od neizmjerne, slijepe arogancije. Pokraj njega je stajala Maja, odjevena u haljinu od srebrnih šljokica koja je vrištala za pažnjom, s dijamantnom ogrlicom oko vrata, ogrlicom kupljenom novcem ukradenim od malog Borne. Njezina je ruka čvrsto stezala Vedranovu, a pogled joj je kružio dvoranom s izrazom apsolutne superiornosti. Vjerovala je da je konačno pobjedila, da je zbrisala Nevu s lica zemlje i zauzela tron, koji joj po prirodi pripada. Dragi prijatelji, uvaženi gosti, partneri, započeo je Vedran svoj govor, naginjući se prema mikrofonu dok je dvorana utihnula u očekivanju. Njegov je glas odzvanjao samopouzdanjem čovjeka koji misli da je Bog. Večeras ne slavimo samo uspjeh Istarskih horizonta. Slavimo viziju. Slavimo snagu da se odrežemo od prošlosti koja nas sputava i hrabrost da prigrlimo budućnost punu potencijala. Uz mene večeras stoji moja budućnost, moja inspiracija i nova potpredsjednica uprave, moja zaručnica, Maja. Dvoranom se prolomio pljesak, no on je trajao samo nekoliko sekundi. Ugledni gosti još nisu ni spustili čaše sa šampanjcem kada se dogodilo nešto što je zauvijek promijenilo povijest te prostorije. Teška, masivna vrata dvorane od mahagonija otvorila su se uz zastrašujući prasak, udarivši o zidove tolikom silinom da je glazba gudačkog kvarteta u kutu trenutno prestala svirati. Nastao je muk, potpuna, smrtonosna tišina u kojoj se čulo samo zveckanje jedne vilice koja je ispala iz ruke iznenađenog konobara. Kroz vrata je ušla Neva. Više nije bilo ni traga onoj tihoj, neuglednoj ženi u jeftinom kaputu, koja je prije 3 dana stajala ponižena u vili u Motovunu. Koračala je crvenim tepihom s držanjem carice, koja se vraća u svoju pokorenu provinciju. Nosila je besprijekorno krojeno tamnoplavo odjelo dizajnera iz milanske visoke mode, čija je jednostavnost odisala onom vrstom istinskog, starog bogatstva koje se ne mora dokazivati šljokicama. Njezina kosa, nekoć skupljena u običnu kopču, sada je padala u savršenim valovima, a na njezinom licu nije bilo ni trunke emocije. Samo čisti, hladni led.
S njezine lijeve i desne strane koračala su 4 muškaraca, u strogim, tamnim odjelima. Elitni odvjetnički tim gospodina Roka Valentića, ljudi čija je sama prisutnost u Istri značila da netko gubi sve. Vedranovo lice problijedilo je u sekundi. Zbunjenost je prekrila njegove arogantne crte lica, dok je Maja refleksno ustuknula, stisnuvši usne u tanku liniju bijesa. Osiguranje, povikao je Vedran, hvatajući mikrofon. Glas mu je prvi put te večeri zadrhtao od panike i bijesa. Tko je pustio ovu ženu unutra? Izbacite je odmah. Zovite policiju. Šef osiguranja hotela, krupni muškarac sa slušalicom u uhu, napravio je korak naprijed, ali mu je glavni odvjetnik iz nevinog tima samo pokazao jedan jedini papir sa službenim pečatom. Šef osiguranja je problijedio, klimnuo glavom i na šok cijele dvorane naredio svojim ljudima da se povuku uz zidove. Nitko nije dotaknuo Nevu. Neva se polako, nevjerojatno mirno, penjala stepenicama prema pozornici. Svaki udarac njezinih štikli o drveni pod odzvanjao je poput otkucaja sata na bombi. Gosti su počeli šaputati, novinari su podigli kamere, osjetivši miris krvi. Što misliš da radiš, glupačo? Prosiktala je Maja, pokušavajući zadržati lažni osmijeh pred kamerama, ali joj je glas pucao od histerije. Gubiš se odavde. Ovo je naša večer. Neva je uopće nije pogledala. Prošla je pored nje kao da je prazan zrak, tretirajući je s najgorom mogućom vrstom prezira, potpunom ravnodušnošću. Stala je točno ispred Vedrana, koji se odjednom činio neobjašnjivo malim u svom skupocjenom odjelu. Glavni odvjetnik stao je uz mikrofon, prislonivši aktovku na govornicu. Njegov glas odjeknuo je dvoranom, hladan i formalan. Dame i gospodo, ispričavamo se na prekidu. Došlo je do male promjene u protokolu. Dopustite mi da vam službeno predstavim osobu koja od jutros, putem holdinga Valentić Grupe, drži 85% dionica, te sve založene nekretnine i dugove tvrtke Istarski horizonti. Pravu i jedinu vlasnicu svega što vidite oko sebe. Gospođu Nevu Valentić. Ime je odjeknulo poput groma. Dvoranom se prolomio šokirani žamor. Roko Valentić bio je legenda, duh koji je kontrolirao banke i industriju, a Neva je bila njegova kći, njegova nasljednica. Vedranova koljena su zaklecala. Oči su mu se razrogačile do te mjere da su izgledale kao da će ispasti iz duplji. Gledao je u ženu koju je godinama podcjenjivao, ženu koju je prije 3 dana ostavio bez ičega, misleći da je slaba. Nije bio u braku sa seoskom knjižničarkom. Bio je oženjen kćeri čovjeka koji je posjedovao zrak koji on udiše. Neva! Uspio je promucati, a glas mu je zvučao poput cviljenja uplašenog psa. Ovo mora da je neka pogreška. Sve što sam gradio. Tada je Neva progovorila. Nije trebala mikrofon da bi je svi čuli. Njezina prisutnost potpuno je ispunila prostoriju. Nisi ti izgradio ništa, Vedrane. Njezin je glas bio tih, ali oštar kao staklo. Samo si posuđivao. A večeras, moj otac i ja smo došli naplatiti dug. Do posljednjeg centa. Od ovog trenutka ti si otpušten. Tvoji bankovni računi su zamrznuti zbog istrage o pronevjeri, tvoja luksuzna vila u Motovunu je zaplijenjena zbog hipoteke koju nisi ni znao da duguješ mom ocu, a tvoj skupi automobil pripada mojoj tvrtki. Zatim se po prvi put okrenula prema Maji. Maja se tresla, a njezino vulgarno samopouzdanje potpuno je isparilo. Srebrna haljina odjednom je izgledala jeftino i jadno. Ti, rekla je Neva, gledajući je ravno u oči s ledenom smirenošću, nisi osvojila moćnog muškarca. Pokupila si mog bankrotiranog, bivšeg zaposlenika. A ta ogrlica koju nosiš na vratu? Neva se nagnula bliže, a njezin glas sada je nosio smrtonosnu, tihu prijetnju. Plaćena je novcem, ukradenim sa štednog računa mog 7-godišnjeg sina. Očekuj policiju prije ponoći zbog sudjelovanja u krađi. Maja je ispustila prigušeni krik, refleksno hvatajući dijamante oko svog vrata kao da su živi ugljen i instinktivno se odmaknula od Vedrana, praveći se da ga ne poznaje. U samo nekoliko sekundi štakori su počeli bježati s broda koji je tonuo. Neva se polako okrenula natrag prema govornici. Novinari su mahnito snimali, a svaka Vedranova iluzija o vlastitoj veličini bila je javno, brutalno i nepovratno smrvljena pred ljudima,
čije je poštovanje najviše želio. Bio je ogoljen do kosti, osramoćen pred cijelim svijetom. Neva je otvorila svoju torbu i iz nje izvukla mali drveni brodić. Borninu igračku s napuklim jarbolom koji je Vedran zgazio u svojoj oholosti. Polako, s dubokim poštovanjem, položila je taj mali, slomljeni predmet točno na sredinu elegantne govornice, usred mora orhideja i bljeskova fotoaparata. Bilo je to kao postavljanje zastave na osvojeni teritorij. Očev novac je kupio tvrtku, ali ovaj drveni brod je bio stvarni razlog zašto je Neva uništila Vedrana. Slomio je srce djeteta i za to je platio cijelim svojim carstvom. Dvorana je gledala u apsolutnom strahu i divljenju dok je Neva stajala iznad čovjeka koji ju je izdao, gledajući kako se njegov cijeli život pretvara u pepeo pred njezinim nogama. Tišina koja je uslijedila nakon Nevinih riječi bila je teška, gotovo opipljiva, poput guste magle koja se spušta nad istarskim brdima prije oluje. Ugledni gosti, oni isti ljudi koji su prije samo 10 minuta pljeskali Vedranu i nazdravljali njegovoj lažnoj genijalnosti, sada su se povlačili unatrag. Nitko nije želio stajati blizu čovjeka na kojeg se sručio gnjev obitelji Valentić. U njihovim očima Vedran je već bio mrtavac, duh koji je prestao postojati u trenutku kada je Neva izgovorila svoje ime. Maja je prva pukla pod pritiskom. Njezina iluzija o moći i luksuzu rasprsnula se poput mjehura od sapunice. S drhtavim, paničnim prstima počela je otkopčavati dijamantnu ogrlicu sa svog vrata, grebući vlastitu kožu u žurbi. Ogrlica je s tupim zvukom pala na pod, točno pored Nevinih nogu. Nisam znala, vrisnula je Maja, a njezin glas sada je bio samo histerično kreštanje, potpuno lišeno one ranije arogancije. Pokazivala je prstom na Vedrana, odmičući se od njega kao da je zaražen kugom. On mi je rekao da je to njegov novac. Lagao mi je. Ja nemam ništa s tim djetetom. Kunem se. Ja sam žrtva ovdje. Vedran ju je blijedo pogledao. Žena zbog koje je žrtvovao obitelj, čast i dom, sada ga je prodavala za mrvicu vlastitog spasa pred cijelim svijetom. Ali za nju je bilo prekasno. Kroz masivna vrata dvorane, tiho i nenametljivo, ušla su dva uniformirana policajca. Nisu morali ništa reći. Šef osiguranja im je samo kimnuo glavom prema Maji. Kada su joj prišli i zatražili da pođe s njima radi davanja iskaza o pronevjeri sredstava s maloljetničkog računa, Maja se slomila. Počela je jecati, moleći prisutne za pomoć, no istarska elita samo je okrenula glave, s gađenjem promatrajući njezino patetično uhićenje. Izvedena je iz dvorane kroz sporedna vrata, osramoćena, bez dostojanstva i potpuno sama. Vidjevši to, Vedranove noge napokon su otkazale. Pao je na koljena, rušeći stalak s mikrofonima. Njegovo savršeno odjelo sada je izgledalo samo kao kostim na klaunu koji je zaboravio svoj tekst. Ruke su mu drhtale dok je posezao prema rubu Nevinog tamnoplavog sakoa, gesta očajnika koji traži milost. Neva. Promucao je, a iz očiju su mu potekle suze potpunog poraza. Neva, molim te, znam da sam pogriješio, bio sam slijep, ali mi smo obitelj. Sjeti se Borne, Borna treba oca. Ne možeš mi ovo učiniti, ja nemam nikoga. Neva nije ustuknula. Nije povukla svoj sako iz njegovog stiska, samo je spustila pogled na njega. U njezinim očima nije bilo ni bijesa, ni tuge, ni trijumfa. Bilo je nečeg mnogo strašnijeg, apsolutne, hladne praznine. Gledala ga je kao što čovjek gleda insekta prije nego što ga zgazi. Borna je imao oca, rekla je Neva, a njezin glas odzvanjao je poput čelika. Sve dok mu taj otac nije slomio srce i zgazio ga pod cipelom. Sada Borna ima samo mene, a ti si od večeras samo loša uspomena. Dala je znak glavnom odvjetniku. Dva krupna zaštitara iz Nevinog tima prišla su Vedranu, uhvatila ga za ramena i grubo ga podigla na noge. Gospodine, vrijeme je da napustite posjed, rekao je jedan od zaštitara bez imalo poštovanja. Dok su ga vukli prema izlazu, Vedran je posljednji put pogledao po dvorani, tražeći barem jedno lice koje bi pokazalo suosjećanje, barem jednog poslovnog partnera koji bi stao u njegovu obranu. Ali naišao je samo na hladna lica i bljeskove fotoaparata. Novinari su nemilosrdno dokumentirali njegov pad. Izbačen je na hladnu noćnu kišu ispred hotela.
Kada je instinktivno posegnuo u džep za ključevima svog automobila, zaštitar mu ih je mirno istrgnuo iz ruke, podsjetivši ga da i taj automobil pripada Valentić grupi. Vedran je ostao stajati na kiši, u uništenim talijanskim cipelama, bez prebijene pare u džepu, bez krova nad glavom, bez žene i bez sina. Izgubio je apsolutno sve. Natrag u dvorani Neva nije ostala slaviti. Strani investitori pokušali su joj prići, nudeći čestitke i lažne osmijehe, ali ona je samo podigla ruku, zaustavivši ih na pristojnoj udaljenosti. Moj odvjetnički tim će sutra ujutro preuzeti sve operativne poslove. Ugodna vam večer, gospodo, rekla je kratko. Nije bilo potrebe za slavljem s ljudima koji su do malo prije štovali njezinog krvnika. Njezina pobjeda nije bila u osvajanju njihovog poštovanja, već u vraćanju onoga što je njezinom sinu bilo oduzeto. S drvenim brodićem, čvrsto stisnutim u ruci, Neva je napustila dvoranu. Koračala je hodnicima s nevjerojatnom lakoćom, kao da je s ramena skinula teret težak 10 godina. Ispred hotela čekao ju je dugački crni automobil. Vozač joj je otvorio vrata s dubokim poštovanjem. Vožnja kroz noćnu Istru bila je tiha. Neva je gledala kroz prozor, promatrajući kako kiša pere ulice, odnoseći sa sobom posljednje tragove njezina starog života. Više nikada neće biti ponižena. Više nikada nitko neće povrijediti njezino dijete. Kada je automobil stigao pred mali pansion u Pazinu, zora je već polako počela probijati kroz oblake, donoseći svjetlost novog dana. Neva je tiho ušla u sobu. Borna je još uvijek spavao, ali se nemirno okretao u krevetu. Sjela je na rub njegovog kreveta, njezino skupo odjelo stapalo se sa siromašnim okruženjem koje će danas zauvijek napustiti. Nježno je pomilovala dječakovu kosu. Borna je otvorio oči, pospane i zbunjene. Mama? Prošaptao je. Jesmo li još uvijek ovdje? Nezadugo, ljubavi, rekla je Neva s blagim, toplim osmijehom, prvim iskrenim osmijehom otkako je cijela noćna mora započela. Idemo kući. Djed nas čeka. Zatim je otvorila dlan i pružila mu njegov drveni brodić. Jarbol je i dalje bio slomljen, ali Neva je znala da će ga zajedno popraviti. Bio je to dokaz da su preživjeli oluju i da ih nitko nikada više neće potopiti. Borna je uzeo brodić, privio ga na grudi i čvrsto zagrlio majku. Njegove suze napokon su prestale. Neva je pogledala drveni brodić po posljednji put i po prvi put u godinama nasmiješila se bez potrebe da išta skriva. Biste li i vi na Nevinom mjestu čekali pravi trenutak za ovakvu osvetu ili biste reagirali odmah? Podijelite svoje mišljenje u komentarima.